Znači, upravo se nalazimo na Iljnoj Glavici gdje je pred 4 godine svečano pušteno fantastičan projekt zvani Komunalna građa na Iljnoj Glavici. Da, on je dobar, ali je za 4 godine napravio 40 milijuna kuna minusa i takav je štetan ugovor za grad Dubrovnik da kad bi se u cijelosti poštao, grad bi trebao platiti 250 milijuna kuna, nešto što košta 90. Da li građani grada Dubrovnika, kad bi odlučivali slobodno na referendumu da ili ne, trebaju unaprijed znati da li će im se dogoditi Iljna Glavica ili neće. Hoće li netko postaviti odštetni zahtjev ili neće postaviti odštetni zahtjev. Vidjeli ste izjavu potpredsjednika vlade Grčića koji kaže da postoji mogućnost. Vidjeli ste mišljenje i pravnih stručnjaka. Grčić se kasnije ispravio, da? Nije se ispravio da sigurno neće biti. Dio odvjetnika također kaže da može imati direktne i indirektne štete. Jedini tijelo koje treba potpuno jasno reći, a ako treba i snosi garanciju za takve troške vlada Republike Hrvatske. Neka lijepo kažu a što su pravne posljedice i b da li postoje financijske posljedice. Zbog toga sam i napisao pismo premijeru da prije nego što građani Dubrovnika slobodnom voljom odlučuju za da ili ne, vlada im treba reći koje su pravne i koje su moguće financijske posljedice. Ja ne prejudiciram nijedan ni drugi odgovor. Jer mi smo imali naši kolegi, stručnih ljudi u gradu, pročelnika, svih, i nitko nije na to mogao odgovoriti. Nismo znali sa sigurnošću. A građani Dubrovnika imaju pravo sa sigurnošću znati da li je njihov glas da ili ne potpuno slobodan glas.